Zahvalit ću se i našim govornicima večerašnjim. Ovdje, kao što vidite, imamo 6 muškaraca. Eto, tako iza njih stoje 2 žene, evo to nekako logikom ide. Naša Zdenka Stelinović će biti moderator večeras. Ja ću vam samo ukratko par rečenica reći o našoj udruzi. To je jedna vrlo mlada udruga koja postoji evo sad godinu dana. Mi se nekako osnovali smo se u migrantskoj krizi, prepoznali smo se dok smo djelovali u nekim drugim okolnostima i na neki način smo zapravo i krenuli sa tim temama, sa pitanjem migranata i situacijom koja je tada bila vrlo aktualna u Hrvatskoj. S vremenom smo malo i promijenili težište, ali uglavnom naše teme su uglavnom na neki način i dalje vezane za strance. Tako smo i danas zamolili i Ranka da nešto malo kaže i na tu temu, jer ćemo zapravo pokušati povezati ovu temu religije sa temom stranaca u Hrvatskoj. Mi nismo baš previše izlazili u javnost, ovakve okrugle stolove tek sad planiramo raditi, ali smo radili neke druge stvari, pisali smo neke članke, nešto smo slali i u Brisel, tajnik koji je ovdje koji će nam mahnuti, Elvis, nam je čak bio i u Americi, slikao se unutar ograde, jel? Bijele kuće. A zapravo ono što smo sada u zadnje vrijeme primijetili je da moramo malo poraditi zajedno sa svim ostalima i tu zaista ima puno predstavnika drugih udruga civilnog društva i da na neki način pokušamo zaista poraditi na senzibilizaciji ovog društva za sve ranjive skupine, pa osim migranata i za druge nekakve kategorije, tako da smo večeras i možda izabrali jednu malo drugačiju temu, ali evo kažem, pokušat ćemo je povezati sa temom stranica. Ja ću sad prepustiti mikrofon Zdenki, Zdenka će nam moderirati i predstaviti prije svega naše govornike. Samo još kratka napomena, ovo je okrugli stol, znači govornici će moći jedan drugom isto tako postaviti pitanje, eventualno publika ako bude imala nešto za reći, pokušat ćemo biti interaktivni što je više moguće. Hvala. Dobar večer, dragi prijatelji. Ja ću moderirati večeras prvi u nizu okruglih stolova pod nazivom Politika i religije u sekularnoj državi. Okupili smo se večeras kako bi svatko iz svoje perspektive, odnosno pozicije, pokušali dokučiti što se i zašto događa u našoj državi, obzirom na situaciju kakva trenutno je i kakva vlada. Želim naglasiti da je naš cilj večeras prvenstveno objasniti o čemu se radi kad kažemo sekularna država, o čemu se radi kad kažemo vjerske zajednice, o čemu se radi kad kažemo da država mora, hrvatska država je sekularna država i da tako moraju u praksi djelovati i izgledati. A ono što bih svakako htjela naglasiti, da se ne pomisli krivo, ovo nije naši okrugli stolovi, naša tema nije sukob između vjernika i nevjernika, to će nam biti objašnjeno što je to ateizam, a što je sekularizam, već kako da svi zajedno pomognemo da se razvija naše sekularno društvo. S nama su iz tog društva gospodin Alan Sorić iz udruge Protagora, gospodin Davor Pustec iz Pokreta za sekularnu Hrvatsku, gospodin dr. Ivo Josipović, predsjednik Republike Hrvatske u prošlom mandatu, gospodin Drago Bojić, franjevac, publicist i teolog, gospodin Ranko Ostojić, saborski zastupnik i gospodin Igor Kolman, saborski zastupnik u 7. sazivu Sabora. Evo, sad ukratko, ja bih molila zapravo sada da gospodin Josipović bude naš prvi govornik, koji će nam reći s aspekta države zašto je važna odvojenost države od vjerskih zajednica i kakav je njihov međusobni utjecaj ako te odvojenosti nema sa aspekta države. Evo, dozvolite,
Dobro, jednu malu subjektivnu notu. Dakle, bojim se da nema ništa. Možda da ću ja govoriti. Ne treba mikrofon. Dakle, kad sam krenuo u kampanju za predsjednika, onda sam na prvom predstavljanju kandidature, gdje pomalo neformalno rekao da sam agnostik. Zašto sam to rekao? Rekli su neki da je to ludost reći pred izbore u zemlji u kojoj se 86% ljudi izjašnjava kao katolici, ali sam smatrao da je to pošteno, pa sad, ako to neko uzme za zlo, dobro, ako ne, još bolje. Rekli su mi da je u jednom vremenskom periodu riječ agnostik u Hrvatskoj bila najtraženija na tražilicama Google-a, ne znam, ali evo je zanimljivo. Dakle, što znači da jedan veliki broj naših građanki i građana, pretpostavljam da je ipak mlađe generacije, zapravo nije znao što to uopće znači. Da? I onda se zapravo na neki način dogodilo, pa recimo čudo na neki svojevrsni način, da je neko ko je rekao da nije katolik, da je agnostik, katolik koji je po broju ljudi, katolik u zemlji, pobjedio na izborima. E sad, je li to bio jedan trenutak slučaj uvjetovan tadašnjim političkim odnosima i povijesnim trenutkom, sjetite se to vrijeme kada se HDZ urušao korupcijskim aferama, kada se oči javnosti negdje sa nadom okreću socijaldemokraciji i liberalnim političkim strankama, ili je to bilo nešto što je moglo naznačiti i određeni trend u Hrvatskoj, o tome možemo naravno razgovarati. Ja mislim da je negdje sredina, da je istina na sliku. E sad, ta mala jedna personalna nota koja će reći sljedeće. Moji roditelji su kao mladi bili ministranti, otac je bio ministrant u crkvi, a poslije su oboje postali, cijela moja obitelj je crvena, komunistička bih rekao u današnjim terminima, i niko od moje bliže familije nije reprezentacija. S druge strane, ja u obitelji imam i vjernika. I to s obzirom da je i moja obitelj se povezivala i sa obiteljima drugih vjera i drugih nacija. Dakle, u jednoj široj obitelji imam i vjernike svih većih konfesija, pa i ove tri najveće u Hrvatskoj. Imam različitih političkih opredjeljenja u obitelji, među prijateljima, moji prijatelji neki su ateisti, nevjernici, kako bismo rekli kolokvijalno, ima i koji jesu vjernici, s nekima od njih odlazim i slavimo Božić, Bajram, Božića 2, Bajram i tako dalje. Dakle, mislim da pripadam jednom krugu u našem društvu koje poštuje uvjerenje i koje ne nameće drugima svoje svjetonazor. Ključno je pitanje da u takvom jednom društvu, ja smatram da je to poželjno da naše društvo bude tako da poštujemo tuđa uvjerenja, ali naravno i očekivati da drugi poštuju naše uvjerenje. Mislim da u takvom društvu pojam sekularne države je iznimno, iznimno. I naravno u tome treba obrazjati na šta to uopće znači, kako je to sekularna država, čem to služi, što bismo rekli, i što su karakteristike sekularne države. Ja mislim da o tome nema pune suglasnosti u društvu, rekao bih i u sociologiji i religiji, ovdje je Damkina Malinović, profesorica, bila je moja savjetnica za vrijeme mog mandata, koja je inače veliki znalac upravo na tom području, i moram reći da sam od nje zaista puno, puno naučio. Dakle, imamo ustavnu odredbu o slobodi vjeroispovijesti i savjesti i imamo odredbu o odvojenosti crkve i države. Prvo bih rekao da nikada, pa čak i u vrijeme predsjednika Tuđmana, tad je to bilo jako nacionalno, pa je rekao bih i vjerom obojano vrijeme iz raznih razloga, u javnom prostoru nije bila jako prisutna, čak gotovo da se nije spominjala teza po kojoj Hrvatska
danas je to potpuno legitimna teza koju mnogi razvijaju i na Hrvatskoj televiziji i u medijima, da je očito postoji jedan trend desekularizacije države. Ozbiljni koji je o mene dohvatio i na način da sam pred neki dan bio na sudu jer sam tužen od gospodina Vatalela zbog, pazite sad, zbog diskriminacije katolika. Jer da sam ja diskriminirao katolike, čime jer sam u jednom komentaru rekao da Hrvatska ne bi trebala biti i ne smije biti nije katolička žamatnika. S druge strane, pa svi koji me poznaju apsolutno znaju da nimalo nisam protivnik vjera, ja nisam vjernik, ali nisam protivnik vjera. Ja i pripadam, mislim da svi pripadamo nekom to svijesti, neko nije, neko će možda i negirati, dakle pripadam u kulturi koja u nekim svojim početcima, korijenima i temeljima ima puno toga, ne samo katolika, nego i drugih vjera s ovog potiče. Ja beskrajno volim Bachove skladbe, vjerske naravi, uživam u Mozartovom rekvijemu, ali to ne znači da nisam se sekularno da nije. E sad, kakve to sve skupa ima veze? Dakle, mi imamo različite modele u Evropi, jer Evropa nam je referentno područje, referentno šire društvo, imamo vrlo različite sustave uređenja odnosa države i crkve, kod nas mi moramo reći crkava. Kao prvo imamo sustav onaj koji se sa strane onih koji zagovaraju sekularnu državu ističe kao idealan, to je francuski model, to je jedna potpuno laička država u kojima je, u kojoj je sfera vjere zapravo potpuno odvojena od, od državnih. I kako to da ste kao teolog, baš to što je spomenuo gospodin predsjednik, da ste kao teolog zagovornik sekularizacije društva, odnosno smatrate da Hrvatska treba biti sekularna država u praksi više nego što to je? Hvala vam za poziv, sve vas srdačno pozdravljam. Ivo je već govorio jednim dijelom onome o čemu ću možda ja govoriti, čime se slažem. Ja također smatram da od 90. godine na ovamo mi doista imamo procese radikalizacije naših društava na ovim prostorima. Dakle, recenozacije koja je uvela religiju na velika vrata u društveni prostor. Od tada, od 90. godina pa na ovamo, vidimo to, nažalost, i sada, 25 godina nakon demokratskih promjena kod nas, da je zapravo biti religiozan, pogotovo u javnosti, društveno poželjno ponašanje, koje je vrlo često, naravno, povezano i sa interesima da li institucija, vjerskih institucija ili pojedinaca u njima. Međutim, ti procesi retraditionalizacije i resakralizacije društava nisu samo prisutni na našim prostorima, čak i u zapadnoevropskim zemljama, društvima koja, u koja mi gledamo nisu demokratske uzore, ti se procesi događaju. Ja ću vam zato večeras prepričati slučaj koji je sada aktualan u Njemačkoj, u Bavarskoj, pretpostavljam da su neki od vas u medijima možda i čitali o tome. Dakle, bavarska vlada i njezin premijer Thomas Rieder su u koncu travnja donijeli naredbu, pazite, da se u svim javnim institucijama, institucijama javne uprave i dakle, drugim institucijama na ulaze u te zgrade stave križe. Izuzet su ostali muzeji, opevne kuće, ali se preporuča da i oni to uključuju. Kada su predstavnici drugih političkih stranaka prigovorili Zvedaru da upotrebljava križ, kršćanstvo, pa ne prije zbog izbora koji trebaju doći, onda je on odgovorio zašto je to učinio i zato pričam ovu priču jer je važno ovo, važno su njegove argumenti, pazite, tri su argumenta temelja. On kaže ovako, križ je povezan i praktično je utkan u temelje našeg identiteta, a kršćanstvo, čiji je znak križ, je iznimno važno u našoj kulturi za povijest. Pa ste ta tri argumenta, pa ćemo se kasnije njima vratiti. Na tomu je
što je naprosto nemoguće očekivati u ovim našim prostorima, odgovorio kardinal, nadbiskup Minhena i Freisinga, koji istovremeno i predsjednik biskupske konferencije u Njemačkoj, da on ne može prihvatiti činjenicu da se križ svodi na kulturološki simbol, da na taj način zapravo država jedan simbol koji pripada vjernicima, kršćanima, odnosno pripadnicima svih kršćanskih crkava, uzima samu sebi, dakle odtučuje praktično od religije, da se on plaši da će zbog toga doći do nekih nereda i nemira i u konačnici da ne može dopustiti to da križ bude okrenut protiv drugih. Tada su u Njemačkoj, kako je to ozbiljna zemlja i demokracija, odmah su pokrenute rasprave, čak su i urađene ankete, pa vas koje 54% ljudi podržalo tu odluku i naredbu, na razini cijele Njemačke 64% je bilo protiv. Ali u katoličkoj crkvi stavovi nisu jednaki. Tako se u Bavarskoj dogodilo da su teolozi pokrenuli peticiju kojom podržavaju odluku bavarskog premijera, a tu su peticiju podržali mnogi drugi zakonodavne zajednice. Sad, pogledajte kako se mijenjaju uloge. Očekivalo bi se, bilo bi nekako zaočekivati da biskup podrži takvu odluku, a događa se suprotno, biskup je protiv takve odluke, a teolozi kao članovi akademske zajednice i drugi njihovi kolegice i kolege iz drugih znanstvenih disciplina podržavaju tu odluku. Sad bih htio analizirati i jedno i drugo malo. Zašto u našim suvremenim društvima, kada govorimo o odnosu crkve ili crkava, slažem se sa gospodinom Stipovcem, crkava i države, ili, dakle, religije i države, moramo, dakle, uvijek uzimati u obzir da tu nije samo riječ, dakle, o vjerskoj zajednici, o onome što se unutar nje događa, o njezinim obredima, ritualima i tako dalje, nego je u pravilu riječ, i to je slučaj i u Evropi, a kod nas ovdje pogotovo u mladim demokracijama, gdje se to uvijek povezuje i sa identitetom, i sa povješću, i sa kulturom. Kako sad protiv tih argumenta? Imamo ovdje kod nas na ovim našim prostorima u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Srbiji, dakle u ovim klerikaliziranim, religiziranim društvima u kojima su sjajno pisali dvojica sociologa, jedan hrvatski Željko Matešić i Mirko Đorđević, dvojica su preminuli u međuvremenu. Dakle, imamo još jedan problem kad govorimo o tim temama. Postavljene su, mi smo zapravo postavili binarna ponekad konfrontacijske modele mišljenja. No, dakle, na jednoj strani, dakle, tendencije klerikalizacije koje su zapravo, već je spomenuto danas, posve neometano, dakle, ostvaruju vrše u društvu. Imamo, s druge strane, pokušaja dijela građana, evo, kao što i mi i vi večeras činite, da ukazujemo na posljedice takvih trendova i tendencija i pritom smo zapravo nemoćni da se nešto na tom planu odluči ozbiljnije, učini zašto? Prvo zato što izostaju prave i ozbiljne rasprave o odnosu države i religije, drugo zato što država ne funkcionira. Dakle, sekularna država odustaje od svojih vlastitih mehanizama, od onoga nešto kako je formalno opisana, da bi sačuvala i zadržala svoju sekularnost. I kraj ovoga prvoga svoga, dakle, izlaganja govora i kazao ovo, mi se nalazimo jednom naprosto posuda u svijetu. Nalazimo se u situaciji, i o tome se danas puno piše, da se religija i tradicija u najširem smislu tih pojmova ponovno vraćaju. I sami sociolozi su odustali od sekularizacijskih teza 60-70 godina, pa su pristali većina njih da zapravo danas živimo ponovo jedan povratak religije, duhovnost kao megatrend, vrlo raznolike religioznosti, dispersivne posuda, da, opadanje članova institucionaliziranih religija, ali s druge strane jako puno ljudi koji ipak osjećaju neku vrstu dakle, religijske pripadnosti i duhovnosti. I u tome kontekstu moramo onda vrlo ozbiljno se pozabaviti tim pitanjima, ali izbjegavajući dva ekstrema. Na jednoj strani dominaciju jedne religije u jednoj državi, jer sam nam povijest pokazuje to da su takva društva bila
onda također ne bi priznavao religije, mi smo imali na našim prostorima i taj sistem i ta marginalizacija religije također jednim dijelom prouzročila to da nam se 90. godina religija tako vratila kao bumerang u javni život. Dakle, između ta dva su prostavljena, trebalo bi tražiti taj srednji put za koji sam da ja zalažem, to jest dakle sekularna država, ali unutar koje će dakle biti moguće biti i religiozan i areligiozan. Jedna sekularna, ako možemo tako da se malo bavim sa riječima, sekularna, multireligijska i multisekularna država. Hvala građanki i građani, ja ću vam se obratiti sa par rečenica vezano za jedno direktno iskustvo koje ima, a to je susret sa kulturom koju do tada čitaš i tako dalje u knjigama, priču koju znaš i tako dalje, nešto što si vidio na filmovima ili na televiziji, a bliski susret sa tisućama ljudi koji u tom trenutku apsolutno imaju toliko različiti, sad ću reći, pristupa prema nekim stvarima u kojima, na primjer, uvjeren sam bio časovodio time da onaj koji nosi dijete, to nosi iz interesa, znači konkretno da taj muškarac se pokušava probiti u redu umjesto drugih, ne znajući zapravo tu kulturu, a to je muško nosi dijete, žena nosi prtljavu i tako dalje, mi to nismo znali, crveno smo naučili. Poslije toga dođe do situacije da ti zapravo glavni suradnik moj, naravno uz ime se cijelu ekipu koja je tamo radila, ali ja ne znam kako bi tamo preživio bez časne sestre iz GRS-a, znači jezuita, koja je savršeno govorila arapski, pritom još kuhala kavu, to je bilo vrhunska pomoć u susretu s tim ljudima. I sad govorim o tom poznavanju kulture i svemu koju možeš sa ulaženjem, znači neke stvari, zapravo sebi pomoću. Izbjeći incidente i shvati šta znači tolerancija, šta znači poštivanje drugoga, ukoliko prihvatiš da postoje i drugačiji načini, i drugačiji pristupi, a neću sad reći drugačiji Bog, jer i oni tvrde da je to sve isto, ali je istina da se na taj način pripremi, možeš sebi, ali njima značajno pomoći. I to smo uspjeli. Malim potezima koji ne koštaju ništa, koji su možda doživljavali nekakvu osudu u smislu šta sad je jedan put tamo određujete šatore za molitvu, šta vi tu radite po sistemu da razdvajate ove grupe i osiguravate svakome isti tretman. Ja sam rekao, ja govorim, nemojte se ljutiti, ja govorim, pustite nam da radimo ovako, nismo bez razloga došli do te situacije i kažem, to nas je značajno spasilo. Dobili smo jednu varijantu, a to je da su ti ljudi osjetili ne samo humanost, često se to kaže, to mišliš da time što si nekome dao jest, popit vodu ili mu dao smješta, da je to humanost. Radilo se o tome da poštivanje drugog, ono što sam ja u toj krizi naučio, je u meni puno važnija od bilo čega ovoga materijalnoga što će eventualno. Ovo sad povezuje sa ponašanjem, znači onih koji u tom trenutku, sad ću kazniti, duhovnost, po meni vrlo važna stvar, što je malo prije drago spomenuo i današnji ovdje. Imate skautsku organizaciju koja postoji preko 100 i nešto godina u kojoj su svi ravnopravni smogli članovi i tako dalje, imaju tri obaveze. I to je razlog zašto je opstala svo ovo vrijeme kao jedna od rijetkih zapravo svjetskih organizacija, 160 miliona članova ima, ali ona ima u svojoj postavci tri bitne stvari, ljubav prema domovini, ljubav prema prirodi i treću stvar, koju sam ja između ostaloga primjenjivao tamo, to je da sam poštovao duhovnost. Najveća skautska organizacija na svijetu je u Indoneziji, muslimani, koji bez ikakvog problema danas upravo je to što postoji, taj nivo tolerancije, se to poštuje, funkcioniraju na istu varijantu. Niko te ne pita šta je ta tvoja duhovnost. Međutim, pri tome, taj dio priče i ulazak u organizaciju ne dolazi u obzir da ti neko može nametnuti tvoj stav, da ti može doći sa državne pozicije da ti naredi, ali ipak je ovo Hrvatska, nažalost, ima i loš primjer, a to je da i takvu organizaciju će pokušati promijeniti na način da će doći do razdvajanja tih istih ljudi na konkretno
decidirane katoličke skaute i one koji su svo ovo vrijeme živjeli zajedno, poštovali jedne druge i imali duhovnost u bilo kom obliku. Neko je bio katolik, neko je bio nešto drugo, neko je pronalazio na svoj način naći tu službu. Ono što, da ne oduzimam vrijeme svim ostalima koje treba reći, ova zemlja ima priliku da poštuje ono što na papiru piše. To se u trenutku ne događa. Mi smo to tamo radili, da smo poštovali ono što na papiru piše, to znači percepcija humanosti, kako se ponašati prema ljudima, je bio dobar primjer. U zemlji koja ima 1,67 posto ljudi koji se deklariraju kao muslimani, koji su primjer kako su integrirani u ovu zajednicu. Ja bih volio o toj temi, znači taj primjer koji smo imali kao pozitivan i koji ova država ima i gdje se zaista ne može reći da ljudi koji su već 100 godina imama od 1916. godine na ovamo postigli ne suživot, nego život zajedno sa nama, to je po meni jedna ogromna prednost i to nam je na neki način dao motiv. Međutim, opet treba biti iskren, tu je došlo do ujedinjanja nečega drugog. Zašto je to tako? S povijesne distancije bi se moglo razgovarati. Zašto su konkretno muslimani u ovoj zemlji Hrvatsko cvijeće? Zato što ipak postoji jedan treći neprijatelj koji bi onda mogao povezati sve to skupno. Ali o toj temi ja ne bi sad. Ja mislim da je po meni vrlo važno iz ono što ja želim reći, u susretu sa migrantima, sa ljudima koji su došli, koji bježe od rata, ne možeš drugačije nego ih poštovati i one običaje bez ikakvog pretjerivanja, omogućiti da oni budu ono što jesu i time se zapravo postiže onaj najvažniji cilj, a to znači upravo ono što bi svaka vjera popovjedala, to je da poštuješ ljude. Gud baš mene, ono prvo teško ti je. Hvala vam, šalim se, naravno, hvala puno, pozdrav naravno svim sudionicima i kolegama koji su panelisti. Ja sam, osim što sam, kako ste mi predstavili, bio zastupnik u 7. sazivu Hrvatskog sabora, ja sam sada i predsjednik Hrvatskog vijeća stranke Glas, koja je uputila, i tu onda dolazimo negdje na odgovor na vaše pitanje, uputila je u saborsku proceduru prijedlog zaključka o početku postupka revizije takozvanih vatikanskih ugovora, odnosno ugovora između Svete Stolice i Republike Hrvatske. I to je jedna zanimljiva tema, ti vatikanski ugovori, ja sam u zadnje vrijeme dosta, i ne samo ja, nego moje kolegice i kolege koji su ovdje, dosta razgovaramo javno o toj temi i onda vam često, najčešće s ove druge strane, da se tako ružno izrazim, vam dođe, ali to je tema koja se stalno otvara, o kojoj se stalno priča. To je jedna zanimljiva dimna zavjesa, jer nama se svima može na prvi pogled učiniti da su vatikanski ugovori tema o kojoj se često priča i koja se često Hrvatskoj poteže, ali to zapravo uopće nije tako. Vatikanski ugovori su na snazi ravno 20 godina i više čak u Republici Hrvatskoj. Većina ljudi u ovoj zemlji nema pojma šta o njima piše. I meni je zapravo apsolutno fascinantno kako je katolička crkva uspjela spriječiti da ne... Oni su javno dostupni da je stvar bude najbolji. Ne baš sasvim lagano. Dakle, vi morate otići na Narodne novine, pa onda međunarodni dio, pa onda morate znati da se to ne zove Vatikanski ugovor, nego se to zove, dakle, dokument našli, on se zove Zakon o potvrđivanju ugovora između Svete Stolice. Ali da budemo fair, kad uguglate Vatikanski ugovor, u zadnje vrijeme ima i nekoliko organizacija civilnog društva koje su ih objavili. To je prva stvar. Druga stvar, njih je 4 komada, oni su vrlo kratki. To su vam 8 stranica teksta ukupno, sva 4 ugovora. I oni su zapravo za pravnog laika vrlo lako, to zaista nije teško prohodan tekst, on je javno dostupan, on nije teško prohodan, a fenomenalno je da mi kao nacija pojma nemamo šta od njima piše. I mi kad govorimo stvari koje u tim ugovorima pišu, ljudi se zgražavaju. Prvo, ljudi i dalje nisu svjesni da 1 milijardu kuna po onome što smo mi trenutno uspjeli dobiti od vlade odgovore, oko 1 milijardu kuna godišnje odlazi katoličkoj crkvi. Pri tome, mi nemamo uopće podatke o tome koliko od jedinica lokalne samouprave odlazi.
Dakle, taj podatak je još uvijek netočan, mi ćemo poslati svih 550, ali to je posao koji traje. Ono što je bitno u kontekstu svih ovih pitanja koje ste do sad postavili i onoga što ste meni postavili. Ja osobno mislim da govorim u ime svojih kolegica i kolega. Ja nemam ništa protiv da katolička crkva ima utjecaj na društvo. U zemlji u kojoj se 86-87% ljudi izjašnjava katolicima, nemam ništa protiv da katolička crkva ima utjecaj na društvo. Iskreno rečeno, iako će se predsjednik Josipović naljutiti, ja nemam ništa protiv ni da katolička crkva ima utjecaj na politiku. Kao jedna velika organizacija, ona ima apsolutno pravo da veli svoj politički stav. I da svojim članovima čak ide do te mjere da sugerira za koga da glasuje. Ali ono protiv čega imam užasno protiv, je da ima utjecaj na državu. Katolička crkva u Republici Hrvatskoj ima javnopravni status zbog Vatikanskih ugovora, koji je apsolutno nedopustiv u jednoj pluralističkoj, liberalno-demokratskoj, sekularnoj državi. Takva država je po definiciji sekularna. Vi kad stavite križ u javnu školu, ta država više nije država jednakopravnih građana. U toj državi više nisu svi jednaki pred zakonom i ta država krši između ostaloga i načelo slobode vjeroispovijesti. To su argumenti koje smo mi između ostaloga naveli i u našoj inicijativi u Hrvatskom saboru. Dakle, strašno me smeta da katolička crkva ima taj status, da ona ima utjecaj na državu na način na kojima ima. Tri su temeljna ustavna načela koja se statusom katoličke crkve u Hrvatskoj krše. To je načelo jednakosti pred zakonom, jer ona apsolutno nije jednaka pred zakonom, niti sa drugim vjerskim zajednicama, ali ona je zanimljiva, nije jednaka pred zakonom, niti sa samom državom. To vam je recimo u ona je nadređena državi u nekim situacijama, kao na primjer u situacijama obrazovanja. Dakle, ona je zapravo nadređena institucijama države. Ministarstvo obrazovanja nema mogućnost da u nekim dijelovima kurikuluma i toga, ok, ne može sigurno to bolje i pametnije od mene reći, ali dozvolite kad ste mi već dali reći da ja velim par stvari koje sam zapravo naumio reći. A osnovom su i odgovor na vaše pitanje. Ono što me posebno smeta, osim tog statusa privilegiranosti, dakle u smislu jednakosti pred zakonom, osim toga da krši da se vjeronaukom u školama, ali da ne ulazim u temu pa bit će poslije, ali samo da verim da se vjeronaukom u javnim školama krši načelo i slobode vjeroispovijesti između ostaloga, i time da, da se krši naravno i načelo odvojenosti. Dakle, to su vam članci 14, 40 i 41 Hrvatskog ustava, zanimljivo je, svi su po brojkama slični, 14, 40 i 41, lako ih je zapamtiti. Ono što me posebno smeta, najviše od sve, je da to katolička crkva radi ogromnom količinom našeg novca. I to je ono zbog čega smo mi krenuli u ovaj proces. Dakle, odgovor na pitanje o tome, o sekularnosti ili nesekularnosti, pluralističko-demokratsko društvo, pluralistička demokratska država ne smije biti podvrgnuta ni zahtjevima, ni sankcijama bilo kojeg partikularnog morala, a posebno ne bilo kojeg religijskog morala. To je prvo pitanje. Drugo pitanje je da onog časa kad vi na način na koji katolička crkva u Hrvatskoj ima utjecaj u državi, dakle ne razlikujem društvo, politiku i državu, način na koji katolička crkva u našoj državi ima utjecaj, apsolutno se protivi osnovnoj ideji pluralističke, demokratske države, liberalno-demokratske države, ako hoćete, koja je po svojoj definiciji sekularna. Jer da biste njezina temeljna načela mogli obraniti i da bi ona mogla živjeti, ona je po definiciji sekularna. Ako nije sekularna, onda zapravo nije do kraja liberalno-demokratska. I to je problem s kojim se mi u ovom trenutku suočavamo. Križ je, tu ću završiti, ali zapravo je jednu zgodna je bila priča oko te situacije s križem. Ovaj predsjednik biskupske konferencije Njemačke je naravno jedan jako pametan čovjek koji je shvatio da onog časa kad križ postane asesuar, a to se dogodilo, prvo je križ postao modni asesuar, jel tako? Počeli se nositi križevi oko vrata, da ne govorim kod nas i na retrovizor. Inači, nota bene, sljedeći prilog zakona koji upućujemo u proceduru je zabrana vješanja stvari na retrovizore zbog sigurnosti prometa na cesti. Da.
čas. Međutim, onog časa, kad temeljni simbol postane asesuar, onda naravno vrlo brzo i njegov sadržaj postane asesuar. I zato je danas u Hrvatskoj religija politička alatka, a prave vjere zapravo ne. To je ovaj Njemac shvatio, nadamo se na vrijeme, a to ovi naši nisu shvatili. Oni su zbog svojih kratkoročnih, najčešće materijalnih i utjecaja na politička zbivanja i interesa, zapravo destruirali poziciju katoličke crkve u Republici Hrvatskoj dugoročno. Članak 41. Kaže da su sve vjerske zajednice odvojene države. E sad, da bi vjerska zajednica bila vjerska zajednica, mora biti upisana u registar vjerskih zajednica. Po zakonu iz 2003. S obzirom da je katolička crkva svoj status vjerske zajednice dobila temeljem Vatikanskog ugovora, njih nema, ne postoji registar. I to je jedina iznimka od svih vjerskih zajednica koje moraju biti upisane tamo. I sad, s obzirom kad pravni gledali, pravni termin, na ustavu u članku 41 kaže se da su sve vjerske zajednice odvojene države, a reguliran je odnos preko Vatikanskog ugovora i nema ih u registru. Sad, tu je bilo... Tako je pitanje zapravo bilo zašto Rimokatoličke crkve nema u registru vjerskih zajednica. Prije nego što krenemo dalje, da li iko od vas nam na to pitanje može odgovoriti? Pa moram reći da ne mogu, ali mislim da ta činjenica ne mijenja njen karakter. Jesi. Sad, da li si možemo reći da su Vatikanski ugovori lex specialis ili su međunarodni ugovori koji su prema našem ustavu po pravu iznad domaćeg zakonodavstva, pa onda to nije potrebno. Pa tu možemo pravno špekulirati, ali za mene nema nikakve razlike u statusu i u razumijevanju pravne prirode katoličke crkve od crkve pravoslavne ili islamske zajednice. Znači, po slovu zakona je bez obzira što nije na popisu vjerskih zajednica. Oni su isto na registraciji, što je problem. Zakonodavac radi ono što je volja i protivno zakonu, prema tome što se čudimo što nisu upisane. Evo, hvala lijepo na odgovoru i konačno. Ja molim sada i Davor Mustec će, da, evo, Plesak se ranka, prosim, sad će Davor nama objasniti što piše u drugom po redu potpisanom Vatikanskom ugovoru koji se odnosi na odgoj i obrazovanje i kulturu i kakve on ima veze sa ugovorom koji je potpisala Hrvatska biskupska konferencija za Republiku Hrvatsku. Ok, ja sam inače, kome ne znam, Davor, pustite se, spomnite se sekularnu Hrvatsku i mi uglavnom organiziramo one prosvjede tamo na Markovom trgu, raskid Vatikanskih ugovora. Sama ideja za raskid Vatikanskih ugovora došla je temeljem stvari koje se događaju u školama i ja kad sam dobio dijete, kad sam se počeo raspitivati o tome što će se događati u vrtiću, inače ja sam ateist i iz tog svjetonazora me zanimalo na koji ja način mogu pomoći da se u cijeloj ovoj, kao što je rekao gospodin Josipović, u procesu desekularizacije, kako će se dijete ponašati u odgojnim ustanovama. I sam temelj, najgori ugovor koji za taj proces desekularizacije zapravo je, njemu je definirano dosta toga što krši vjerska načela i izbor ljudi na svjetonazor. Znači, slobodu od religije i slobodu za religiju. Htjela sam pitati, oprosti, koji članci su sporni u tom? Pa sad, ovaj ugovor je pun. Kad bi išao crvenu kemijsku zaokružiti crkvenu vlast, cijeli ugovor bi bio crven. Znači, oni su tu uspjeli napraviti da stave na jednako značajno mjesto crkvenu vlast i državnu vlast. Tako da je država po tim ugovorima zapravo sluga crkve. Što god crkva poželi,
države se obvezuje to ispuniti. Mi želimo napraviti neko katoličko sveučilište, vi ćete platiti, vi ćete nam ga izgraditi, a mi ćemo ga koristiti kao svoje vlastito, a vi ćete se brinuti kasnije za održavanje. Znači, ugovor je pun takvih stvari što se tiče zahtjeva crkve, a prava, odnosno obveze, prava koje na sljedeće država su nikakve, a ima ono hrpa obveza, a sva čugova se naravno mora predvijeti po pravnom, ko ima prava, mora imati nekakve obveze. Sad, ono što je najveća opusnica, ja inače dosta pričam sa roditeljima djece koje su sličan svjetonazor oko moje, i što se tiče vjeronauka. Najveća opusnica svega, što neki ljudi iz straha upišu djecu na vjeronauk, zbog toga što će reći okolina. I ne znaju da kada, recimo, upišu dijete na vjeronauk, idući mjesec više ne mogu spisati do kraja školske godine. Je baš definirano i on sa HBK ugovorom i ugovorom o suradnju na području odgoja i kulture, da se, kada se upiše vjeronauk, tada vjeronauk postaje obavezan predmet i istog je karaktera kao svi drugi obvezni predmeti u školi. I tu se navodi samo da nađem sekundu. Školama nemamo alternativu vjeronauku. Znači, ali to znamo nas ono 10 tu, ali ljudima to treba objasniti. I zbog toga mi, toga sam počeo pričati da ono, na prosvjedima govorimo o tome da se to je problem. To radite. Malo udro si trip organizirao. Ovi koji mi znaju da se ja već dugo bavim ovim i dugo sudjelujem na ovakvim događajima, ali nikad na ovakvoj razini, nikad sa ovako dobrim sugovornicima, i ako ikad više pristanem sudjelovati na nekom vašem događaju, ću tražiti da ne budem zajedno. Nisam ostavio puno toga novoga za reći, ali ja imam prezentaciju. Zašto je važno? Zašto ja smatram važnim odvojenost vjerskih zajednica od države? Zato što mene ne zanimaju nekakva kolektivna religijska prava, mene zanimaju pravo pojedinca. Zanima me pravo na slobodu savjesti, na što uključuje i slobodu vjeroispovijesti, ali i slobodu od vjeroispovijesti. Ukoliko živite u društvu kao što je naše, gdje je glavna većina, barem nominalnog pripadnika, jedne vjerske zajednice, onda bi bilo zaočekivati da nije potreban nekakav dodatni napor države da se taj broj drži ili poveća. Ja bih rekao da je taj broj dosta u stvari privida, zato što se temelji na jednom vrlo metodološki loše određenom popisu stanovništva, a mislim da to upravo rezultati izbora pokazuju. Evo i pobjeda gospodina Josipovića na izborima, činjenica da je gospodin Mesić u dva mandata bio predsjednik, govori da društvo nije baš niti toliko religiozno, niti da je utjecaj katoličke crkve takav kakav je, ali zato postoje napori da se taj utjecaj što je više moguće poveća, i sad gdje je to najlakše napraviti? A najlakše je to napraviti u školama, dok djeca mlada, kada nisu u stanju kritički obraditi sve informacije koje dobiju, kada su u poziciji da su podložna autoritetima koji prezentiraju određene činjenice i određeni svjetonazor u školama, a na izbor tih osoba država nema nikakav utjecaj.
Sad neki će možda reći da je slučajno što je nedavno onaj ručitelj pozivao da se, ne znam, da li neko tu prisutno trebao biti kažnjen, pa čak i vrlo, vrlo pokrutno i strogo. Ali nije slučajno da država nije imala utjecaja kada se on zapošljavao. Zato što njega imenuje crkva. Isto tako bih htio reći da ja kad govorim, uglavnom govorim o crkvi, govorim zato što je u Hrvatskoj golema većina katolika. Mislim da se podrazumijeva da ništa što ću ja ovdje reći, ništa što je ovdje rečeno nije usmjereno protiv katoličke crkve, nego je naprosto stvari egzistiraju u nekom kontekstu, a hrvatski kontekst katolički. Ja sad da pokušam naći nešto novo po čemu do sada. Dakle, kako to funkcionira u obrazovnom sustavu? Pa se onda i reflektira na sve ostalo. Odnosno, kako se kroz obrazovni sustav pokušava stvoriti nove generacije koje će misliti onako kako neko kaže, koje će biti podložne autoritetima koje će prilično bespogovorno prihvaćati. Dakle, čuli smo da troškove izrade tiskanja udžbenika snosi država temeljem ugovora ovog međunarodnog sa Svetom stolicom, a temeljem ugovora sa Hrvatskom biskupskom konferencijom je vjeronauk izjednačen sa svim ostalim predmetima, sa posebnom napomenom, naposljed s obzirom na položaj vjeronauka unutar rasporeda sati. Šta to znači? To znači da vjeronauk ne može biti prvi sat, ne može biti zadnji sat, ne može biti drugom turnusu, za razliku od ostalih vjeronauka. Ako recimo u nekim slučajem imate sedmero djece pravoslavaca ili budista, pa se za njih uspije organizirati nastava, to može biti subota, ali za katolike ne može. Mora biti unutar rasporeda sati, jer je jako važno da ti rijetki koji ne idu budu podviku da cijela škola zna ko su oni. I to se vrlo uspješno zloupotrebljava. I ja potpuno razumijem roditelje koji svoju djecu upisuju na vjeronauk, popuštajući tom pritisku, jer je izbor koji se pred roditelji stavlja vrlo težak i nepravedan. Pristati na nešto što se kosi s njima i nadzorom ili izložiti dijete tome da bude prepoznato kao manjinsko, kao nevjerničko, kao drugačije. A djeca znaju biti dosta opetno. I to se poprilično zloupotrebljava. Ima još jedna, da se malo maknemo sa vjeronauka, ima jedna zanimljiva odredba, po mojem mišljenju apsolutno nedopustiva. A to je da temelj međunarodnog ugovora u slučaju sudske istrage o kleriku, zbog može biti kaznenih djela, sudske vlasti prethodno obavještavaju nadležne crkvene vlasti, katoličke crkve. Na sve ostale vjerske zajednice koje navodno imaju iste ugovore, nije tako. Tamo se crkvene vlasti obavještavaju tek nakon što budu pokrenuti progon. A kako smo, nažalost, u zadnje vrijeme imali prilike vidjeti, to se u katoličkoj crkvi prilično vješto zloupotrebljava. Kada dođemo do udžbenika, dakle, ovo tu papina izjava o tome kako ateizam znači bezbožstvo, koju ja se nadam da je izvučena iz konteksta i da ateisti, da ateizam često odgaja ljude koji žive bez Boga i protiv Boga i koji su stvorili Auschwitz. Koji uči male vjernike kako razgovarati sa malim nevjernicima i kako im ukazati da su oni u krivu. Sad zamislite kakva bi bila situacija da u udžbenicima, u javnim školama, male ateiste uče kako razgovarati sa vjernicima i kako im ukazati da su u krivu. Imali bi revoluciju, imamo je već i sada, ali imali bi još i gore. I to je potpuno van kontrole države. Dakle, država nema apsolutno nikakvo, može zamoliti crkvu da to za
zamijenim, ali nema nikakvog načina zabraniti takav udžbenik, za razliku od ostalih vjerskih zajednica gdje to može. Gdje se jasno u materijalima koji se koriste u školi, kad se predstavljaju liberalizam, prikazuju kao nekakve ovdje čudne, mračne pojave koje treba izbjegavati, sve to naravno vodi do komunističke diktature, diktatura manjine naravno, i onda imamo što je diktatura manjine, se vidi bolje, pokuša da se manjina nametne većini nesrazmjerno zahtijevajući svoja obično iracionalna, jer manjinska prava su uvijek iracionalna i pri tome čini sve da umanji, ako mogućnosti uništi prava drugih. To jako zvuči kao nova nedavna referendumska inicijativa. Oprostite, iz kojeg je to udžbenika? To je iz, nije iz udžbenika, to je iz radnih listova i nastavnih materijala za srednjoškolski vjeronauk. Vjera i vjera. To su nastavni. To su nastavni materijali. Da, su koristili u srednju školu. Da, da. Tko je FEM? To su unajmljene prostitute. To je isto iz tih radnih listova koji se koriste u javnim školama u Republici Hrvatskoj. O, neću, ovo je uopće, čisto da dobijete ideju što sve ima. Dakle, kada se krene to istraživati, naći ćete svašta. Koji je cilj? Pa cilj je da se stvore generacije koje će zaista vjerovati u ovakve budalaštine. I to je cilj koji se stvaraju pred našim očima. To je naravno potpuno u suprotnosti sa proklamiranim ciljevima nastavnog plana i programa u javnim školama, gdje prema kojem učenik valja poučiti da sposobiti za življenje prema građanskom moralu, općim kulturnim civilizacijskim vrijednostima koje izvire iz nacionalne tradicije, slobodi moralnog rasuđivanja, slobodi mišljenja svijesti i savjesti, načelima poštivanja različitosti i interkulturalnog razumijevanja. Meni se čini da to ne postiže. Ja neću. Evo. Čisto da vidimo kako se postiže, da li se ti ciljevi postiže. 2011. Je provedeno istraživanje među učenicima i roditeljima, istraživanje forma za slobodu odgoja, pod nazivom vjere i obrazovanje, obrazovanje vjere, gdje su i pitani stavovi djece i roditelja. I sad neću vam čitati ove tu ružne stvari gdje se djeci govori kako će govoriti. I to ne da i druga djeca govori kako će govoriti, pa nego i to vjeroučitelj u javnoj školi. Prema rezultatima istraživanja, sama djeca kažu da se ne pobjeglo, čini mi se 7%, u 7% slučajeva se jako loše odnose prema vršnjacima koji ne pohađaju vjeronauk, a još u 10% slučajeva samo loše. Jedina skupina prema kojoj se odnose lošije su djeca iz obitelji slabijeg imunog stanja. I 13% djece smatra da je samo za grupu kriminalnu podatku. Tako da bih rekao da mi te proklamirane ciljeve ne postižemo, a čini mi se isto tako da ovi koji su jako zadovoljni time što su sada uspjeli napraviti, zanemaruju to da živimo u vremenu u kojem se društvo mijenja se zbog svoje nekakve unutarnje dinamike, ali mijenja se zbog činjenice da je u kojih gotovo pola miliona ljudi iselilo, da namjerava iseliti u Hrvatsku. Istovremeno se neki drugi ljudi doseljavaju. Oni ne dijele našu tradiciju, ne dijele našu kulturu i oni će ovo društvo promijeniti. Htjeli mi to ili ne. I ukoliko mi na njih krenemo džonom, i oni će ići na naš džonom. Dakle, naša je obaveza razmišljati o tome ne samo kako je sada, nego kako će naše društvo izgledati u budućnosti, a nekako zdravo i dobro društvo u kojem će svaki pojedinac moći biti slobodan, vjerovati, ne vjerovati, živjeti kako želi, je samo društvo koje je sekularno, u kojemu, kao što je Igor rekao, nekako partikularno moralno, jednostavno javno sve